Kineski, odnosno mandarinski jezik, u svijetu govori ili se njime koristi gotovo milijardu ljudi. To silnoj vojsci uskoro će se priključiti Ivana i Marko, svako iz svojih razloga. S obzirom da je kineski jezik najmnogoljudniji jezik koji se govori u svijetu, to je praktički novi engleski koji je danas zastupljen, tako da mislim da je to jedini normalan razlog što sam upisao taj jezik. Moji su motivi bili ti da osobne prirode želim upoznati malo više kulture, neke druge kulture, istočnjačke kulture i eventualno moguće putovanje u Kinu pa da znam naručiti kavu ili reći dobar dan i zahvaliti se na nečemu. Fakultet UIKI je prepoznao važnost prilagodbe novim tržištima i svojim polaznicima omogućio dva programa, kineski jezik za početnike te poslovno komuniciranje u turizmu. To su programi koji će biti interesantni širokoj publici, a to znači svim onima koji su zaposleni u gospodarskom sektoru s posebnim naglaskom na turizam i ugostiteljstvo, ali svakako i u trgovini, pomorstvu, špediciji, dakle širim skupinama. Iako vidimo da ima interesa i među studentima na našem fakultetu i među profesorima. Program traje 60 nastavnih sati i po završetku se dobiva 5 ETSC bodova. A puno više od 60 sati Kinezi provode boraveći u Europi. Tu prednost i mogućnost prepoznali su i u gradu Opati, koji je zajedno s kineskom ambasadom i fakultetom pokrenuo ovaj program. Znamo da je Kina najveće emitivno tržište, preko 100 milijuna zapravo njihovih da gostu posjećuje Europu. I onda smo razmišljali kako se može i Opatija uključiti u taj proces. Nastojimo biti maksimalno fleksibilni, razgovaramo i surađujemo sa poslodavcima, sa velikim hotelskim kućama, osluškujemo njihove potrebe i nastojimo promptno djelovati. Vjerujemo da će zbog značaja kineskog tržišta to biti prepoznato ne samo od onih koji se bave turizmom i ugostiteljstvom, nego i drugim koji jednostavno rade sa tim tržištem. Kineski jezik star je preko 3000 godina, broj 47 tisuća znakova, a poznavatelji kažu da je dovoljno savladati njih 4000. Koliko je nama stran taj istočnjački jezični div, uvjerili smo se i sami. I, ar, san, s, u, jou, si, ba, čiou, ši. Ovo je siguran sam loše brojanje na kineskom jeziku do 10, no zato će tu vještinu vrlo uspješno savladati barem 50 polaznika kineskog jezika upravo ovdje na hotelijerskom fakultetu. Prve korake kineskog i to uspješno, Marko s početka priče već je savladao. Šeše je hvala, ni hao, hello, dobar dan, kako god. Vošen šeši čango, želim učiti kineski jezik i zaijin, doviđenja. Vremena za prijave u program učenja kineskog jezika još uvijek ima, a do nove lekcije kineskog, zaijian.